Mileva Simec Čisaili napokon je dobila novu jetru i bubreg. Transplantacija obavljena u KBC-u Zagreb, a operacija trajala više od 8 sati i uključivala je 20 zdravstvenih djelatnika. Živjela je dan po dan, a zadnjih dana od bolesti više nije mogla hodati. Suprug Jetmir nosio je na rukama do dijalize u Puli. Jednog dana o svom ću sinu pričati kako se cijela zemlja ujedinila da njegova mama živi, kroz suze je rekao Milevin suprug. Sergej Jakirović je prvi put sjeo pred novinare kao trener Dinama te najavio susret sa Spartom iz Praga. Zahvalio bih Rijeci na svemu što smo napravili. Smatrao sam da moram prihvatiti ovaj izazov. Ja sam za njega spreman, rekao je Jakirović u uvodu. Komentirao je situaciju u Dinamu i stanje momčadi nakon poraza u Ateni. Želim izazove, to me motivira. Oko Dinama se moralo brzo djelovati, nisam htio propustiti priliku. Imam puno toga za dokazati. Čitatelj 24 sata snimio u sredu rijedak prizor u Jadranu, skupinu kitova ulješura. Iznimno su rijetke, a iz instituta Plavi svijet upozoravaju građane da im se ne približavaju. Zadnji put su viđeni u Jadranu prije 9 godina, a ovi su snimljeni pored Korčula.